Živio je u jednom gradu maleni dječak po imenu Pavao. Imao je mamu, imao je tatu i baku je imao i dodatno s njima u stanu živjela i mačka koju su zvali Bubica. Jutrom bi tata odlazio na posao, mama bi također izašla, a Pavao je ostajao sa bakom. Baka bila jako stara i voljela je ona drijemati u fotelji. I evo, i ovog jutra ode tata i mama ode iz kuće, a baka se smjesti u svoju fotelju. Pavao se na podu počne igrati sa svojom mačkom. On je u stvari nju htio naučiti hodati na zadnjim šapicama. Uporno. A ona to baš nije htjela. Mjaukala bi i vrlo je bila tužna. Odjedno se sa stubišta začuje zvono. Baka i Pavel pođuše otvoriti vrata. Na vratima je bio poštar i donio pismo. Pavao ga uzme i reče: "Ja ću ga osobno predati tati." Poštar ode. Pavel se ponovno vrati poučavati svoju mačku, no, gle, nje nigdje nije bilo. Pavel se požali baki: "Bako, evo što je na stvari, naša Bubica je nestala." A najvjerojatnije je pobjegla na stubište kad smo otvorili vrata poštaru, odgovori mu baka. "Nije, bako, ja sam ti siguran da je poštar uzeo moju Bubicu i namjerno nam je donio pismo, a moju dresiranu macu uzeo sebi. Baš je bio brz taj poštar." Baka se na ovo njegovo uzbuđeno objašnjavanje slučaja od srca nasmijala i šaljivo mu reče: "Znaš, sutra kad poštar dođe, mi ćemo lijepo njemu vratiti pismo, a u zamjenu on neka nama natrag vrati našu mačku." I sjedne baka u svoju fotelju, namjesti se i ubrzo zaspi. A Pavao nema mira. Obuče kaputić i stavi kapu na glavu, uzme pismo i tiho se išulja na stubište. "Bolje, razmišljao je, da ja odmah dam pismo poštaru i odmah od njega uznem moju macu." Izašao je u dvorište, no poštar u dvorištu nije bilo. Iziđe potom na ulicu i krene niz nju, no traženog poštara nigdje na vidiku. Susretne neku crvenokosu tetu i ona mu reče: "Ma pogledaj ovo, tako malešni dječak i sam luta ulicom. Sigurno si se izgubio od svoje mame. Zalutao si, jel tako? Ah, ljudi, pozovite odmah policajca da pomogne." Policajac je naravno stigao brzo i crvenokosa teta nastavi obrazlagati situaciju. "Evo vidite, gospodin policajac, kako se petogodišnje dijete izgubilo." On će: "Gledajte, gospođo, dječak u ruci ima pismo. U njemu je sigurno zapisana adresa na kojoj stanuje. Mi ćemo pročitati pismo i dijete dostaviti doma. Jako je dobro što dječačić uza se ima kuvertu." Teta crvenokosa nadoda: "A znate li vi da u Americi roditelji namjerno djeci u džepić stave ceduljicu sa zapisanom adresom u slučaju da se djeca zagube?" I s tim riječima teta krene uzeti pismo od Pavla.
Dječak reče: Ma što se uzbuđujete, teta? Pa ja znam gdje stanujem. Teti je to bilo drago čuti, iznedalila se kako je smjelo mališan odgovorio, pa skoro je od sreće u neku rupu na ulici upala. Vidite kako je bistro ovo dijete, pa on će nam sam reći gdje živi. Ulica Fontana broj 8, Pavo u trenu odgovori. Oho, ovaj naš dječak stvarno je bistar, stvarno zna svoju adresu, prokomentira policajac čitajući adresu sa kuverte pisma. A kako ti je ime i tko ti je tata? Nastavila je propitivati crvenokosa teta malog Pavela. Moj tata vozač, a mama je otišla u dućan. Baka spava u fotelji, a moje ime je Pavao. Policajac se nasmije na te riječi dječakove. Hej, evo doista jednog uzoritog dječaka pred nama. On sve zna. Sigurno će kad poraste postati načelnik policije. A Riđa teta priloži: Odvedite vi dječaka kući. I policajac krene govoreći: Hajdemo mali prijatelju, vraćamo te doma. Na to će Pavo: Dajte vi meni ruku, ja ću vas odvesti i pokazati moju kuću. I vidjet ćete kako je krasan moj dom. Policajac se nasmije na ovu ponudu i crvenokosa teta isto. Ovo je stvarno hrabar i uzoran dječak, zaključi policajac. Vrlo brzo on će sve znati. Vidi, on će mene povesti do svoje kuće, umjesto da ja kao odrasli to učinim, kao policajac. Opet vam kažem, ovaj mališan daleko će dogurati, sigurno će biti načelnik policije. I uzme Pavla za ruku, krenu put kuće. Dovede ga do kuće i tamo u taj tren stiže mama. Nemalo se iznenadila vidjevši svojeg mališana na ulici, uzela ga u naručje i odnijela kući. Kad su stigli, odmah ga je malo prijekornim glasom upitala: Ah ti nestašni sine, zašto si pobjegao na ulicu? Ja sam mama samo htio od poštara uzeti svoju macu Bubicu, jer ona je, znaš, nestala i ja sam ti siguran da ga je poštar uzeo, objasni Pavo. Ma to su gluposti, što govoriš? Poštari nikad ne uzimaju mačke. Tvoja Bubica sigurno sjedi negdje na ormaru ili se popela na komodu. Ali takva je stvar, moje dresirane mačkice nema, nema je mama. Ti nestašni, opet po svom. A sigurno, kažem ti, popela se i na ormar, pobjegla od tvog mučenja i tvoje dresure. Od tog razgovora razbudi se baka. A kako je danas naš mališan bio tih i mirno je provodio vrijeme, tako je bio miran, čak me nije probudio dok sam evo malo zadremuckala. Trebaš ga nagraditi, daj mu bombona. A mama će na to: Kakvi bomboni, u kut ga treba staviti, nosom u kut. Danas je pobjegao na ulicu. Kako sa to? Zbuni se baka i u tom trenu evo i tate na vrata. Na svu tu situaciju kad je čuo, naljutio se. Da kako je mogao mali dječak sam na ulicu? No Pavao mu pruži pismo. Ali to pismo nije za mene, nego za baku, reče tata. Baka stavi naočale na nos i počne čitati.
kad je pročitala, veselo objavi: evo, javljaju da je moja mlađa kćer dobila još jedno dijete. Sigurno se rodilo uzorno dijete i sigurno će biti policijski načelnik, zaključi Pavao nakon te vijesti. Svi ga sa čuđenjem malo pogledaše, ali se nasmiju iz svega srca, pa sjedoše za stol, još je polako vrijeme došlo od ručka. Prvo juha s rižom, kotleti, kiseli kupus. A maca Bubica dugo je sve to promatrala iz svojeg skrovišta na vrhu ormara, a sad posebno Pavla kako slatko kusa objed. Nije više mogla izdržati i riješila je napustiti svoje sklonište, spustiti se pa što bude. Skočila je sa ormara na komodu, s komode na sjedalicu, a s nje na pod. O, kako je sretan, presretan bio Pavao. Odmah je donio zdjelicu, napunio hranom. I maca Bubica bila je sasvim zadovoljna.